Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu Tera Nove. Izgradio sam kuću što bih volio da sam znao. U ovom nastavku nastavljamo pričati o problemima s lagom. Specifično pričat ćemo o proračunima koje provodimo prilikom rekonstrukcije ili izgradnje novih zgrada kako bismo osigurali da nemamo problema s vlagom. U tu svrhu u naš studiju doveli smo Maris i idemo vidjeti što nam je pripremila glavni način kako to spriječiti uh -huh. ne samo napamet lupati okolo izolaciju pa nadati se da će biti dovoljno nego mi to rješavamo pomoću proračuna. Aha. I da ne bi morali se baviti sa grafovima kao što su ova tu prva, prvih nekoliko prikazanih u mm -hmm. kojima moramo povlačiti crte između tlaka i temperature i nečega što se zove suha temperatura i mokra mm -hmm. temperatura i svašta nešto okay. zato u svim programima za fiziku zgrade a i u meni omiljenom imamo e, taj dio koji se bavi mm -hmm. proračunom vlage u konstrukciji i na konstrukciji znači unesemo podatke kolika nam je prosječna vlaga prostorije po mjesecima očekivana, za to postoji podaci naravno, uh, unesemo od čega nam se sastoji zid, mm -hmm. zidovi, podovi, stropovi koji okružuju tu prostoriju i program nam izbaci ako negdje imamo problem. Aha. Znači tu isto imamo diagrame sa crtama, kad se crte ne spajaju, što smo već pričali, sve je ok. Ako se negdje ukriže, onda točno vidimo na kojem sloju se to dogodilo i u kojem mjesecu u godini to možemo očekivati. Mm -hmm. Uh, I prema tome možemo prilagoditi debljinu materijala, vrstu materijala, paropropusnost materijala Što je nešto Jasne. što još nisam spomenjala, uh -huh. ali je vrlo važno napomenuti Znači nije svaka folija folija uh -huh. Nedavno sam imala slučaj uh, kad su me pitali zašto nisam stavila parnu branu u krov Imam samo PE Pa sam morala objasniti da bez obzira na materijal folije Znači PE je polijetilenska, PVC je polivinilkloridna i tako dalje. Svaka folija može biti, mislim, većina folija može biti parna brana, parni usporivač ili paropropusna. Aha. To ovisi o nečemu što zovemo SD faktor. SD U. faktor. <laughs> <laughs> SD faktor, dobro, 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 Nije to toliko složeno. To samo znači uh, koliki je ekvivalent um, Amo ovako zamislite, ako folija ima SD faktor pet mm -hmm. znači da je ekvivalentna um, sloju od 5 metara zraka. Aha. Što znači da bi ona ona propušta onoliko pare koliko dođe od točke A do točke B udaljenih 5 metara. Aha. I ta recimo od 5 metara se smatra paropropusnom. Aha. To su recimo krovne folije, ono što se stavi skroz gore na vrhu ispod uh, crijepa. Aha, i to je s ciljem zato da se može isušiti tako je. Ako, nešto vlage, ako nešto vlage nastane prodre, u konstrukciji. Nastane. Da se može isušiti, tako je. Ako imamo SD od recimo 500, uh -huh. to znači da je ta folija ekvivalent 500 metara zraka i to smatramo sad već parnom branom. dvije 2000, to su one baš koji su kompletne parne brane i njih stavljamo kao recimo u krovnoj konstrukciji najdoljnji sloj. Mm -hmm. Znači spriječimo vodu, vodenu paru da uđe u konstrukciju, ali ako se zalomi da nešto zbog nečega uđe, onda gore imamo paropropusnu foliju kroz koju voda Jasno. Izlazi. Zato postoji određena prednost u ovisnosti o vrsti valjda izolacije, jer i da određene izolacije su paropropusne, Naravno. a određene nisu, jer na prvu kad gledam znači ovu što mi popularno zovemo stiropor, Mm -hmm. ja to vidim kao plastiku znači to prepostavljam je paro nepropusno. tako je, da, e. on, je, on je dosta paronepropusan sad na pamet e, nažalost ne znam brojke ne, sve me. Pet, sve pet. <laughs> um, ali da e, znam da smo stiropor obično kad bi ga negdje ugrađivali to znači ne samo stiropor nego ekspandirani, ekstrudirani, polistiren EPS, mm -hmm. XPS, e, pir i pur pjene e, svi materijali na toj, kako bismo rekli, sintetičkoj plastičnoj bazi mm -hmm. E, one dosta loše propuštaju paru e, i njih m, obično stavljamo uz neke armirano-betonske konstrukcije, zato jer i armirani beton isto dosta loše propušta paru. Aha. E, a, iz mnogih drugih razloga, dobro, da sad ne idemo u to, ali najčešće je bila kombinacija beton plus plastika, a ako radimo sa ciglom koja je dosta paropropusna, mm -hmm. a na nju se uvijek preporuča staviti neki oblik mineralne vune. Aha, koja je prepostavljena paropropusna. Je. Koja je poprilično paropropusna, znači mi tu imamo vrlo, vrlo niske vrijednosti, mislim da su da, sad, sad ću još više zbuniti ljude. Znači, osim SD... Što je cilj ove emisije? <laughs> Znači, osim SD faktora imamo i mi faktor, e, koji znači otprilike isto, ali je zapravo inverzna veličina i svakom slučaju nema veze. Ta, ta, ta vrijednost je vrlo niska za mineralnu munu. Ok, ajmo mi to ovako malo pojednostaviti. A znači, vuna znači... diše, stirok ne diše. Aha, e, to, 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 to. Sad ćemo to pustiti, sad da, SD, da, da, mi, da. ovo, ono. Znači... E, I onda opet moramo paziti i kad stavljamo završnu žbuku da je i žbuka, odnosno cijeli etiks sistem da nam dopušta znači... opet da paropropusnost da može pa to Bog sve skupo proći. Bog me puno posla, yep. znači moraš paziti o ti je zid, moraš paziti kako ćeš izolaciju staviti, mm. moraš paziti kako ćeš nekakvu, ili da li ti treba parna brana, oh, ne treba parna brana. Ili ako se zezneš i zamijeniš položaj folija. Sve jasno, redoslijed, <laughs> moraš paziti koju fasadu stavljaš. Mm -hmm. Još mi samo sad reci da i boja igra ulogu, pa onda stvarno... O, naravno. Naravno. <laughs> Ok, Nije ali to je bitno za neku drugu. Nije bitno za vlagu, da, bitno da, za vlagu bi ali okay, ok, boja je bitna. Mislim, ok. Dobro, Maris, a, drago mi je da si došla, drago mi je da si nam sve ovo pokazala, a sad vidimo koliko to može biti kompleksno. Ali iskreno, kad vidimo koliko košta graditi kuću, zapravo svako na, na. ko ne zna ove stvari si uopće neće učiniti uslugu i velika je vratnost da će na. loše napraviti i da. baciti svoj novac. Da. A to je upravo razlog zašto radimo ovu emisiju. Da. Kako što više ljudi ne bi izgradilo kuću i češalo se po glavi šta bi da. volio da sam znao. Ovo je Teranova serija posvećena smanjenju emisija CO2 a ja sam Dario Ilija Rendulić i pozdravljam vas mišlju Gradimo za budućnost jer budućnost je na nama.